Ja sam Žera iz grupe Crvena jabuka. U moje doba, dakle, 80. godina nije bilo lako snimiti. Sad se kaže nosač zvuka, ja kažem dalje ploča ili long play. Dakle, puno truda, puno vježbe da bi došao do prve ploče, dakle, puno sviranja u garaži. Stižu me sjećanja na sva dana proljeća. Mestašni dječaci koji imaju od 19 do 20 godina, vidite, prvo dočekaju muzički urednici, tadašnji je bio Staniša Škartica, ko nas je odmah, dakle, otklanto, možda čak i s pravom, možda ne s pravom, ali ta upornost je pobjedila, dakle, da smo mi trudili se da izdamo tu našu prvu ploču, odaviru, dakle, u bivšoj Jugoslaviji imao si najveću disko kućka zvala Jugoton, tadašnji Croatia Records, dakle, bilo je ili Jugoton, dakle, ili nijedna druga disko kuća. Suživot, dakle, diskografa, izvođača je nakon 30 godina karijere, ne samo mene, dakle, ima i ljudi koji imaju veće karijere od mene i ima i manje. Dakle, to ti je, što se kaže, kao prsti nokat, dakle, kao žica i gitara, dakle. Bar je tako bilo u našoj karijeri, mislim da je tako i kod ostalih kolega. Bitno da postoji ta udruga diskografa, da su oni svi zajedno, dakle, tu ne smije biti konkurencije. Tu mora biti samo da ide se naprijed i da što više dobrih pjesama se snima i da imamo što veće tiraže i da se to naplati, da ukinemo ove što nam štampaju na crno i tako dalje, jer svi od toga živimo. Dah prošlog vremena, sad je daleko,